Tijekom domovinskog rata u obrani Hrvatske na Velebitu poginula su 52 hrvatska branitelja. U sjećanje na te heroje, koji su se polaganjem vlastitog života ugradili u temelje Hrvatske države i zalog su slobode naše domovine, u subotu 3. lipnja održan je šesti pohod za hrvatske branitelje na Velebitu. Na lokaciji Dušice podno Svetog brda u molitvenom i domoljubnom zajedništvu okupilo se 550 pristiglih poštovatelja žrtve za domovinu. Na nadmorskoj visini od 1260 metara sudjelovali su u misnom slavlju za hrvatske branitelje poginule na Velebitu. Susret i misa na lokaciji Stanovi Jurjevića Dušice bio je u znaku molitve za sve hrvatske branitelje i za domovinu. Također, sudionici su se zahvalno spomenuli i medicinskog i bolničkog osoblja, koje je tijekom domovinskog rata dijelovalo na Velebitu. Misu je predslavio velečasni Željko Volarić, vojni kapelan u Požegi. Suslavili su don Krešo Čirak, župnik u Obrovcu, te vojni kapelani Josip Šimatović iz Udbine i Gospića i Ivan Blaževac iz Karlovca, koji je i propovjedao. Hrvatska je stoljećima prolazila kroz maglu kao i mi dok smo za ovaj susret dolazili na ovaj prostor. Sve dok nas hrvatski branitelji, radi kojih smo se tu i okupili, iz magle nisu izvukli na svjetlosti sunce. Neki su zato dali svoj život. Time su pokazali najveću ljubav za prijatelje i domovinu. Te žrtve su blagoslovljene. Današnje vremena postaju maglovita, gubi se sjaj u dodiru s liberalnim vrijednostima, uz osjećaj da nam Bog ne treba, upozorio je velečasni Blaževac. Istaknuo je da na tom mjestu možemo naučiti kako biti prijatelj nesebičnom ljubavlju za drugoga, što je pokazao i Isus na križu, na kojem nam je darovao i dimenziju spasenja. Susret su organizirali udruga specijalne jedinice Policije Grom, Policijske uprave Karlovačke i Hrvatsko planinarsko društvo Gora iz Zagreba. Sudionike toga emotivnog susreta prigodno je pozdravio Josip Lukinić, inicijator i suorganizator toga pohoda ispred HPD Gora. Istaknuo je da je ove godine rekordan broj okupljenih na dušicama došao iskazati počast poginulim braniteljima. Neki od okupljenih branitelja iznijeli su svoja svjedočanstva kupnjom majice s toga pohoda sredstva su donirana Karlovačkoj udruzi Jak kao Jakov za pomoć djeci s malignim bolestima. Na susretu su sudjelovali oko 130 pripadnika oružanih snaga Republike Hrvatske, veterani brojnih jedinica specijalne policije, veterani 1. i 9. gardijske brigade. To su pripadnici Vukova i Tigrova, koje je do svoje pogibije kao zapovjednik velebitskog bojišta predvodio hrvatski heroj Damir Tomljanović Gavran. Zatim pripadnici brojnih ratnih postrojbi Hrvatske vojske, članovi brojnih planinarskih i sportskih društava iz cijele Hrvatske, od Osijeka preko Istre do Solina, kao i katolički skauti iz Šibenika. Dio tih sudionika popeo se na drugi po visini vrh Velebita, Sveto Brdo, na visini od 1572 metra. Na povratku s Dušica, sudionici su se zaustavili kod spomen obilježja poginulim stanovnicima Svetog Roka, Ličkog Cerija, Ričica i Lovinca u Egeljcima. Cijeli taj domoljubno duhovni pohod i susret, poput himne, pratili su i stihovi pjesme Marka Perkovića Thompsona Ratnici svjetla, a oni glase Kada vidiš kamen na kojemu piše da je ratnik pao i nema ga više Nemoj samo proći kao da ne postoji, tu su hrabro pali prijatelji moji. Slušaj kako grmi, kako more pjeni, pitaju te, jesu li zaboravljeni? Za njih se pomoli, nek mi braća znaju, heroji se nikad ne zaboravljaju. Branili su zemlju i rame uz rame, ko ratnici svjetla stali protiv tame. Zato zora sviće, zato dan se budi. Hvala im na svemu. Slobodni smo ljudi.